Ugledavši ovu lijepu kutiju za ključeve u župnom uredu u Zeničkoj župi Čajdraš, nismo mogli a ne zapitati gdje je nabavljena. To rade zatvorenici u kazneno-popravnom zavodu Zenica, odgovorio je župnik Don Josip Šimunović. I evo nas u najpoznatijem zatvoru na prostoru bivše države. Uz napomenu, kad se prekorači prag ove ustanove, moraju se, bez obzira koliko teško bilo, ostaviti vani sve dvojbe, predrasude, osude, nelagodnosti kad su u pitanju osobe koje su počinile najteža kaznena djela. Među njima je i Dražen, voditelj likovne radionice. Davno je otkrio smisao za umjetnost, ali put droge bio je jači. Pa ja sam iskreno trebao sam ići u Franjevačku akademiju u Širokom Brijegu. Ali to vrijeme je bilo, tek je ta akademija bila otvorena. Mislite na ovu likovnu? Na likovnu akademiju. I nije mi se išlo. Posljeratno vrijeme, malo sam stari, imam ja godina, u to vrijeme nije me baš zanimalo i tad sam i zapostavio to, crtao bi ovako nekad nešto, ali uzele sve neke druge stvari. Koje nisu trebale. Međutim, evo, hajde, ovdje mi je dobro došao primjer. Sad ovdje opet sam počeo malo i odmaram, eto, mene to odmara, na primjer, nije mi nikakav baš mi ono prođe dan i ne mislim, kaže ona, glupost i jednostavno mi odmor ovo. Koliko još imate ovdje? Pa imam dugo još. Dugo još? Ima, nažalost dugo. Ja. Ovo je tehnika folije, znači aluminijska folija koja se radi, samo ću sekundu da vam. Znači uzme se obična folija tanka, na njoj se nacrta, okreće se s druge strane, izbaciva se, lijepi se na silikon, na šper ploču, silikon, zalijepi se i onda se farba katranom, katran se poslije uljanim razređivačem čisti i dobija se, znači, završni proizvod. I tako, evo, ja sam igrom slučaja sad trenutno najduže i ovako dolaze momci, imamo, evo, ja i ovaj gospodin zaposleni i imaju momci koji su tu u sekciji, koji dolaze posle svog posla, koji hoće da nauče, koji zanima ovako posao, ubiju još malo nekog vremena, nauče nešto novo. Onda sve po šablonu, uglavnom pa sami vidite kada radite, onda nešto, ako ne da dodate neku svoju viziju, šta je tamo, par slika sam ja radio isto, pa dodaš nešto, uvijek nešto. Vidite da nešto ne budu iste. Da, nijedna nije ista. Ja se trudim baš da ne bude, što kažu, copy-paste. Koliko vam ovo olakšava boravak u zatvoru? Pa olakšava mi, ja čovjek koji čitav život radio i volim raditi, stvaro čitav život, što kaže, kako sam na ovaj svijet postao, to takav sam i olakšava mi. Posao, dođeš na posao, radiš do 3 sata, što kaže, isto kao da sam na terenu negdje da radim, eto. Pa najteži raz sa osuđenicima koji su za zloupotrebu droge. Da li korisnici, da li oni koji zloupotrebljavaju. Hoćete reći da je s njima najteže raditi rehabilitaciju jer ne znate kako će se ponašati kad izađu, ili? Nema povjerenja. Ja jako su teški na povjerenju i nemamo mi povjerenja. U praksi se pokazalo da prema tim osobama rijetko, znači od njih nekoliko, možda 10% ili 20% da nekako uspije da prevaziđe to i da stekne povjerenje naše i da ga pustim da koristi van zavodske pogodnosti. Rijetko dajemo takvim osuđenim osobama korištenje van zavodske pogodnosti. Je li istina ono što se kaže neslužbeno, da ljudi koji su počinili ubojstvo, da li iz nehata, da li s namjerom, da je s njima, da se oni najviše kaju i da su najspremniji na suradnju?
Da, to je trenutak kada se desilo ubistvo ili napad, ili taj, znači, to je trenutak. A on, tokom izdržavanja kazne, znači, nijedan takav osuđenik, mi s takvim osuđenicima nemamo problema. To je rijedak slučaj, možda 1% da je se desilo da imamo problema sa takvim osuđenim osobama. Oni odmah prihvataju program, oni se ponašaju u skladu sa svim pravilima, zakonom, i postoje ono što mi dajemo i program koji im pružimo, oni to prihvataju obje ručke i prihvataju sve ono što je neophodno da on promijeni način svog razmišljanja, da promijeni način kako da što prije dođe do kuće, do svoje porodice. Osim likovne i brojnih drugih radionica u resocijalizaciji zatvorenika, prakticiranje vjere igra važnu ulogu. Nalazimo se trenutno u 5. paviljonu, paviljon koji je predviđen za osuđene osobe koji su izuzetno korektnog ponašanja, poštuju kućni red i disciplinu, A grupa su i radno su angažovane. Znači, ovo je paviljon predviđen za osuđene osobe koji su dosadašnjem radu i tretmanu pokazali da zaslužuju ovakav jedan paviljon, ovakve uvjete boravka u jednom kazneno-popravnom ustanovi tipa zatvorenog tipa Zenica. Oni ovdje svi i sve vjeroispovijesti imaju prigodu ispovijeda svoju vjeru. Gdje sad idemo? Trenutno se nalazimo ispred kulturno-obrazovnog centra u kojem imamo katoličku kapelu gdje će biti održana sveta misa za osuđene osobe katoličke vjeroispovijesti. Naša prisutnost, prisutnost ruke je upravo evo, za dobro svakog čovjeka u ambijentu. Ovdje puno postoji službenika u ambijentu koji uistinu i kroz struku i svojim životom žive za ove zatvorenike i žele da se oni evo, mogu vratiti sutra u ovo društvo naše i započeti jednu svoju novu stranicu života. Proces resocijalizacije zatvorenika je jako težak, često mučan, premučan za uposlenike osobito posao, pa stoga ovaj mali isječak moramo, jednostavno moramo, završiti s promišljanjem ravnatelja zavoda i njegovom devizom. Povjerenje je dobro, ali je kontrola učinkovitija. Roditelji trebaju odgajati djecu u tomu duhu kako ne bi krenuli lošim putom i završili u nekoj kazneno-popravnoj instituciji. Danas su omladina i ja se brinem za tu omladinu. Ja stalno poručujem svim svojim prijateljima, govorim, upućujem, našto djeci od 12, 13, 14, 15 godina, taj naraštaj je jako težak, komplikovan. Kad oni predstavljaju se u nekom boljem svijetu, kada hoće da se dokazuju, kada počinju da lažu, da kaže, evo, tu sam, on je sasvim na nekom drugom mjestu. E, to je taj sad uspjeh roditelja da prekontroliše njega. Da li si ti na tom mjestu? Da li si stekao povjerenje roditelja?